Ritmom bubnjeva, boksačkom vrećom i simboličnim majicama s porukom Stop nasilju u Obrtničkoj su školi Koprivnica već 3. godinu za redom obilježili dan ružičastih majci i još jednom pokazali kako nema mjesta vršnjačkom nasilju u školi, ali ni izvan nje. Što se tiče same boksačke vreće i bubnjeva, znamo da zahtijeva, ajmo reći, veliku motoriku da bi se s tim bavilo i upravo zbog toga želimo potaknuti naše učenike da izaberu neki hobi izvanškolski koji će im pomoći da se što bolje nose sa stresom i nekim frustracijama. Vršnjačko nasilje je vjetar u leđa dobilo i zbog sve veće prisutnosti tehnologije u svakodnevnom životu djece i mladih, a samo nekolicina njih spremna je potražiti pomoć. Od stvarnosti ne želi bježati ni socijalni pedagog koji je pojasnio na koji se način pristupa takvim problemima. Znači, postoji puno razina, ajmo reći, intervencije društva vezano uz ovaj problem. Možemo prvo spomenuti da neki nulti korak bi bila promocija psihosocijalnog razvoja i nekih osobnih socijalnih vještina koje mogu doprinijeti, ajmo reći, primjerenom ponašanju. Nakon toga dolazi prevencija gdje se upućuje na problematiku i podizanje svjesnosti, a nakon toga naravno i intervencija. Vrlo su jasni koraci i protokoli koje propisuje Ministarstvo znanosti i obrazovanja i svaka škola je dužna se toga pridržavati. I policijska uprava Koprivničko-križevačka već 7 godina provodi preventivne programe kojima je osnovni cilj potaknuti mlade na prihvaćanje različitosti kod ostalih vršnjaka s naglaskom na pravovremenu reakciju i prijavu kako bi se smanjile sive brojke u statistici vršnjačkog nasilja. Moguće je najveći problem upravo internet, dakle društvene mreže. Putem društvenih mreža dešava se podosta nasilja verbalnog, dogovorenih tučnjeva, neka druga neprilična ponašanja, a ono što smo percipirali kao veliki problem jest da su djeca prisutna na svim društvenim mrežama, a da ne znaju apsolutno ništa o sigurnosnim postavkama i kako biti sigurni na internetu. I Obrtnička škola Koprivnica napravit će jedan korak dalje, pa će sljedeće godine upisati posebni razredni odjel s učenicima koji imaju poremećaje u ponašanju kako bi pokazali da su spremni suprotstaviti se problemima vršnjačkog nasilja.